Ako se osjećaš kao da si često zarobljen u krugovima negativnih misli i nedostataka samopouzdanja, vjerovatno nisi svjestan svoje istinske snage. Na kraju ću ti pokazati kako prepoznati i odbaciti lažne sebe koje ti prečacuju put do uspjeha. Ja sam dio ekipe Snaga uma. Lažne sebe su kao lažne maske koje nametaju ograničenja našim mislima, emocijama i ponašanju. One nas spriječavaju da uvidimo i iskoristimo naš pravilni potencijal. Ako nešto ne radi u našim životima, nije naša greška, već greška lažnih sebe koje su nas naučile da mislimo i djelujemo na pogrešan način. Prvo, moramo prepoznati lažne sebe. To su kao lažne priče koje smo se naučili vjerovati o nama samima. Na primjer, ako si uvijek mislio da nisi dovoljno dobar ili dovoljno pametan, to je lažna sebe. Lažne sebe su stvorene kroz naša iskustva, emocionalne rezonance i okolnosti u kojima smo odrasli. Drugo, moramo shvatiti gdje potječu lažne sebe. One potječu iz naših ljudskih interakcija, odgoja i okoline. Na primjer, ako si odrastao u okolini gdje si bio konstantno kritikovan, to može dovesti do stvaranja lažne sebe koja govori da nisi dovoljno dobar. Poznati američki psiholog je rekao da naša okolina ima snažan utjecaj na naše mišljenje i ponašanje. Treće, moramo naučiti odbaciti lažne sebe. To se ostvaruje kroz promjenu našeg mišljenja i ponašanja. Na primjer, ako si uvijek mislio da nisi dovoljno dobar, moraš početi vjerovati u sebe i svoje sposobnosti. Moramo shvatiti da smo viši od naših misli i da naše misli ne određuju našu stvarnost. Četvrto, moramo stvoriti nove, pozitivne sebe. To se postiže kroz afirmacije, vizualizacije i promjene našeg ponašanja. Na primjer, ako želiš postati samopouzdan, moraš početi vjerovati u sebe i svoje sposobnosti. Moramo shvatiti da smo sposobni učiti i mijenjati naše ponašanje. Konačno, na kraju ove videa ćete znati kako prepoznati i odbaciti lažne sebe koje vam prečacuju put do uspjeha. Ako želite da budete snažniji i izgradite snažniji karakter, morate početi vjerovati u sebe i svoje sposobnosti. Ako želiš da radiš na sebi i razvijaš mentalnu snagu, zapratite Snaga uma i uključite zvonče.